Neupitno, djeca su posebno ranjiva skupina, ciljana su zbog svoje nevinosti i nemoći, ali lakše manipulacije, postaju vrlo lako žrtve seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja. Tragovi tog teškog kaznenog djela ostavljaju trajne ožiljke na žrtve i njihove obitelji. Stoga želimo danas kroz ovaj zakon osvijestiti da je svaka reakcija, svaki korak prema zaštiti djece i čini razliku. Zlostavljanje djece je ozbiljan problem i prisutan je u svim društvima, uključujući Republiku Hrvatsku. Evidentno je, nažalost, da je to postao rastući problem u Hrvatskoj, što je vidljivo iz sve većeg broja slučajeva takvog nasilja nad djecom, koji često puni medijski prostor. Također smo i svjesni da na sličnome zakonu radi i radna skupina sa pravobraniteljicom za djecu, međutim, bitno je naglasiti da to nisu dva ista zakona. Prijedlog pravobraniteljice za djecu je široko fokusiran na zaštitu, na opću zaštitu djece, stoga mi podržavamo cilj koji će se ostvariti tim prijedlogom, no međutim, naš prijedlog zakona vrlo specifično cilja na zaštitu djece od seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja, što smatramo iznimno bitnim. I to je jedan od razloga zbog čeg nećemo prihvatiti kao racionalno objašnjenje vlade za odbijanje našeg prijedloga zakona. Sjetite se samo našeg zakonskog prijedloga da se femicid uvrsti u kazneni zakon. Vlada je to godinama odbijala, da bi tek eto nedavno ipak i sami spoznali kako je nužno to riješiti i najavila je zakonske promjene u tom smjeru. A koliko je zapravo žena trebalo postati žrtvom da vlada shvati da nešto hitno treba poduzeti i da nasilje treba suzbiti? Ja se iskreno nadam da ista sudbina ne čeka i našu djecu, da vlada neće zatvarati oči pred ovim problemima. Reagirati na nasilje, zaštititi djecu, to može svatko od nas, a očekuje se prvenstveno da to učini država. I jedno zlostavljeno dijete je i previše, a sigurnost naše djece mora uvijek biti prioritet.